sami, odnosno hoćete li se suglasiti s tim da se, možete li potpisati odluku o sudjelovanju hrvatskih vojnika, dakle da budu u NATO, ali dakle ne ide se u Ukrajinu, ali... Da, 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 da. Potpisati, to sam dogovorio s načelnikom glavnog stožera i s premijerom prije 5 dana. To sam dogovorio s premijerom, inače nema smisla ići u to ako se takve stvari ne dogodine, je bio kraj. Kad bismo se tako dogovarali oko nekih drugih jednako važnih stvari, čak i važnijih za Hrvatsku. Jer ovo neće izložiti hrvatske vojnike, ako hoće ovu Mađarsku, i to je ona granica do koje se nas prema neće, više od toga ne. To je ovdje potpuno jasno. Više od toga ne. Šta ste mi još pitali oko Ukrajine? Jer s tim stavom danas odlazite, odnosno... Odlazim sa stavom koji sam jučer dao priopćenju. To je stav. Nema se tu bitno šta dodati. Mislim da ti odlazite. I još nešto nije bilo jasno. Mislim, pitajte mi slobodno, gdje će bilo. Možda je danas navečer, ako sam da na to, ali da ne imamo očekuje ništa novo. I mogu samo izraziti čuđenje da se u ovako izvanrednoj situaciji, ozbiljnoj situaciji, ne opasnoj po Hrvatsku, to želim poručiti hrvatskim ljudima, ali ozbiljnoj situaciji, da se samit NATO-a koji je navodno, a ja kažem i stvarno važna organizacija, saziva telefonski preko video kamera. Dakle, da se nije mogao sazvati sastanak u PIXSELL-u. Predsjednici i premijeri Europske unije idu u PIXSELL-u, posebno sada na